bio sam sudski pripravnik nakon završenog pravnog fakulteta, međutim radio sam puno u medijima i jedan od mojih novinara je bio i budući direktor burze Marinko Papuga koji je pisao o financijskom sustavu. Ja sam morao redigirati te njegove članke, malo po malo naučio sam nešto o tržištu kapitala. Jedan dan je došao i rekao, bili ti radio na Zagrebačkoj burzi? Sam rekao, ne postoji Zagrebačka burza. On je rekao, postoji, jučer smo je osnovali. I ja sam rekao, super, a koliko si skupio ljudi za sad? On rekao, pazi, sad smo nas dva. Nas dva dođemo, imamo 3 sobe i sad mi smo burza. Mislim, a još nisu uplatili ni onaj osnivački kapital. Još za vrijeme studija na ekonomskom fakultetu pokojni profesor Perišin je na jednom predavanju spomenuo fikcijski financijski thriller pod autorom Paul Erdman. Moji bratići su paralelno u Kanadi radili u financijskom sektoru, pa sam još za vrijeme studija počeo čitati Financial Times, Wall Street Journal, gdje god se moglo prikupiti The Economist tada. Tad sam se zainteresirao za financijska tržišta općenito. Zagrebačke burze sam saznao u novinama 1989. godine. Tada sam još uvijek radio za Privrednu banku Zagreb. Vrijedno je spomenuti da je taj jedan tim radio u Institutu za javne financije u kojoj se nalazio profesor, odnosno doktor Guste Santini i uvaženi pokojni profesor Hanžeković. Nakon što sam pročitao u novinama kako postoji tim, jednostavno sam povukao nekakve veze i uspio ući u taj tim. Ta skupina koju sam spominjao, koja je započela raditi u Institutu za javne financije, proizvela jedan papir, materijal od koje je trebalo krenuti. Ja sam tada bio uvjerljivo najmlađi od njih i to je možda jedan od glavnih razloga zašto je tadašnja vlada odlučila mene kandidirati. Dakle, u tom trenutku je trebalo sastaviti ugovor o osnivanju. Koliko sjećam, tada je bilo negdje 20 do 30 banaka koje su trebale potpisati taj ugovor o osnivanju i uplatiti osnivački kapital. Spominjem, tada nije bilo hrvatskog zakonodavstva u tom trenutku, to je bio kraj 89. početak 90. godina. Tada sam morao tatinim automobilom od Osijeka do Dubrovnika obići sve banke. Mislim da je bila jedna banka iz Sarajeva čak, kao jedan od osnivača Zagrebačke burze. I nakon što sam uspio prikupiti te potpise, naravno da su morali čekati i na prikupljanje osnovnog kapitala kako bi se krenulo sa poslovanjem, sačiniti statut i registrirati firmu. No, ništa od toga ne bih uspio od tih dana pa do dana kad sam radio bez suradnika s kojima sam imao ili uz Božju providnost ili sreću, kako god netko zove, sjajne suradnike koji su mi od početka davali potporu, naročito u trenucima kad je trebalo, kako se to kaže, lomiti čak i na relativno visokim političkim razinama. Statut smo sklopili, uspjeli se registrirati 1991. godine i tada praktički krećemo ni od čega. Bilo je tada najteže pojasniti političarima, budući da se tek tada lomila priča u kojem smjeru će privatizacija krenuti, zašto burza ne može početi raditi. Dakle, u 2 navrata su me htjeli smijeniti i tražiti da dam otkaz, pa sam im morao pojašnjavati da bilo kakvo tržište ne može funkcionirati ako nema robe. Naravno da smo morali onda čekati dolazak
privatizacije. S druge strane, mi smo stalno stiskali zapravo Hrvatski fond za privatizaciju da privatiziraju, dakle, kroz tržište kapitala one kompanije koje su privatizirane. Hrvatski fond za privatizaciju je dobio određeni dio, dakle 30, 40, 50, 60% firme, koje su onda oni prodavali putem javnih natječaja, ponude su zaprimali. Tu je bilo dosta sumnjičavosti javnosti koliko se to zapravo pogoduje jednima ili drugima. Sjećam se da smo jako stiskali onda i Hrvatski fond za privatizaciju. Dajte to privatizirate, ponudite na burzi. Tako ste skinuli sa sebe, dakle, bilo kakvu sumnju da nešto ste zamračili, a s druge strane pripomažete razvoju tržišta kapitala. Bilo je vrlo teško financirati burzu iz osnivačkog kapitala. Politika je svakako htjela da burza postoji i gotovo na mjesečnim razinama smo morali pojašnjavati što nedostaje da bi tržište kapitala krenulo od ulagatelja, posrednika, izdavatelja i konačnici sve se svelo na smjer privatizacije. Shvatili smo od početka da je integritet buduće burze je i mora ostati bez ikakvih kompromisa prema politici ili bilo kakvim vanjskim utjecajima na Zagrebačku burzu. I sigurno sam uspio, zahvaljujući suradnicima koji su razmišljali na isti način. Nije postojalo tržište kapitala, nisu postojale dionice, nisu postojali brokeri, nije postojalo potrebno znanje. Dakle, trebalo je krenuti prvo s dvije strane, od edukacije brokera, a drugo da stvorite dovoljno tržište, da imate nekakvih papira s kojima ćete trgovati, pa je bilo pregovaranje sa bankama. Prve dionice u Hrvata su bile dionice banaka koje su se prve transformirale. Mi smo tražili način kako da educiramo brokere, pa smo u suradnji sa Kanadskim institutom za vrijednosne papire, najstarijim u Americi, koji nam je dao copyright na svoj taj udžbenik, pa smo izbacili one anglosaksonske dijelove van. Ostalo smo preveli. Velika podrška je bila gospodin Ladan koji u to doba, da smo izmišljali zapravo izraze koji postoje danas u trgovini vrijednosnicama, dionica, obveznica, šta je to derivat, je li to izvedenica. Ovo je zaista događaj kakav se u dvorani bivše, prije ratne Zagrebačke burze, nije dogodio desetljećima. Prva generacija brokera, opunomoćenih posrednika Zagrebačke burze i tržišta novca, svečano prisiže da će uvijek raditi za probitak svog klijenta, u dobroj vjeri i obazrivo, stručno, odgovorno, da će mu čuvati poslovne tajne i ne zlorabiti ih za vlastitu korist, da će čuvati i štititi ugled i svog klijenta i svoje profesije. Prisega poslovnom moralu, što je već gotovo ishlapio s ovih balkanskih raskršća, zapravo je i zadnji korak prije starta. Već se od danas primaju zahtjevi za uvrštenje vrijednosnih papira. Tržište kapitala, što se poslije pola stoljeća ponovo pokreće, jedna je od dobivenih ekonomskih bitki. Država je prihvatila i glavninu dražbi kroz privatizaciju poticala kroz burzu. Mislimo da je to bio obostrano korisno i stvorilo je određene preduvjete u smislu transparentnosti od koje smo mi inzistirali od prvih dana. Velika većina poduzeća tadašnjih i trgovačkih društva današnjih na jedan ili dublji ili plići način bilo privatizirano. Dakle, već je postojala određen broj dioničara koji ni na koji način u tom trenutku nisu mogli na transparentan način postići cijene kao što se one mogu na samom tržištu sukobom ponude i potražnje postići. Taj koncept izlaska javnih društava je bio, kako bi se reklo, dodatni poguranac Zagrebačkoj burzi. Obveznica ugostiteljsko-turističkog poduzeća Jadranka iz Malog Lošinja prva je vrijednosnica službeno uvrštena u kotaciju Zagrebačke burze.
Nakon stroge i podrobne kontrole, Odbor za prijem vrijednosnih papira utvrdio je da obveznica zadovoljava sve formalne uvjete uvrštenja. 2000. godine smo predložili tadašnjoj vladi poprilično veliku reformu tržišta kapitala po našoj prosudbi u kojem smjeru bi trebalo ići, što bi trebalo poduzeti, koje zakone dodati. Nije bilo, trenutak nije bio takav, tako da smo ponovno odbijeni kao i u 90. godinama. No, kako bilo da bilo, sve to što smo mi pobrojali da bi trebalo napraviti za 3-4 godine se pojavilo. Marinko je kao prvi direktor burze jako puno polagao na obrazovanje kadrova i nama je zaista bilo omogućeno svima koji su došli i koji to želio i htio, a i mora, da putujemo po drugim burzama, da se podvrgavamo različitim oblicima školovanja, tečaja i tako dalje. Tako da je jedan veliki dio tog formativnog perioda burze je proveden u učenju. Obzirom da je naslijeđeni pravni sustav uopće nije poznavao, u stvari on je bio antitržišno koncipiran, mnogo toga je trebalo doraditi, promijeniti, nadomjestiti što se tiče pravnog okvira. U samim počecima moram spomenuti doktora Manfreda Hajdera iz Beča, kojeg sam sreo na jednoj konferenciji. Dakle, on je tada bio generalni tajnik Bečke burze i on je dogovorio da će Bečka burza biti spremna financirati kompletno zakonodavstvo na području tržišta kapitala. Tada su nas posebno podupirali dvojica ministara kojih se posebno sjećam, sigurno je bilo još nekoliko njih, to je bio pokojni Jozo Martinović i doktor Zdunić koji je tada bio, čini mi se, ministar za razvitak ili nešto slično. No, bez obzira što smo imali spremno financiranje i gotove materijale koji bi Bečka burza financirala u tom trenutku zbog raznih interesa, to pisanje zakona zaustavljeno i nama je zahvaljeno na tim naporima. Nama je u to doba bilo malo lakše sa regulativom jer smo mogli adoptirati sva pravila za koje smo mi držali da su potrebna za tržište kapitala, dakle za burzu, a nismo pri tom imali ograničenja od države. Zašto? Pa zato što nije postojala komisija za vrijednosne papire, nisu postojale druge institucije, prema tome sve ono što se recimo u Americi postoji, to se zove SRO, Self-Regulatory Organization. Prema tome burza je sama nadzirala i upravljala tržištem kapitala. Dakle, nedostatak uopće bilo kakve regulative smo mi na početku rješavali tako da smo ju sami stvorili. To se odnosilo u prvom redu na funkcioniranje burze u smislu načina održavanja dražbi, u smislu pravila tko može biti član burze, kako se to postaje, kako se prestaje, koje su obaveze i tako dalje. I pravila koja su se odnosila na postupak uvrštenja i održavanja uvrštenja izdavatelja vrijednosnih papira koji su željeli da se njihovim papirima trguje na burzi. Sve to skupa se nekako, ja bih rekao, taljigalo do 95. kada slijedi zapravo prvi zamah razvoja tržišta kapitala. To je bilo uvrštenje GDR-a Zagrebačke banke na londonsku burzu. Sad, tu je bilo dosta prepreka jer da bi oni bili uvršteni na londonsku burzu, oni su prije toga trebali biti uvršteni na neku od burzi koju priznaje londonska burza.
Zagrebačku burzu naravno nije priznavala Londonska burza, Zagrebačka burza je bila jedna mala lokalna institucija. U tom trenutku tim kompanijama Plivi i Zabi je trebao zbog pristupa ozbiljnom tržištu kapitala i zbog ugleda u krajnjoj liniji, ali prvenstveno iz poslovnih razloga ozbiljni listing. Toga u Hrvatskoj tada nije bilo. Burza je bila u začetku, nije se mogao garantirati neki veliki trening, nisu na tržištu bili veliki igrači. I procjena je tada bila da je optimalno rješenje da se njihovi vrijednosni papiri, odnosno takozvani GDR-i, to su papiri koji predstavljaju te papire, listaju na Londonskoj burzi koja je tada bila jedna od najjačih u svijetu, a najjača u Europi sigurno. Mi smo tad tražili pomoć, našli smo nekakvog bivšeg djelatnika Londonske burze, sa njim smo prepravili sva naša pravila da budu što kompatibilnija sa Londonskom burzom. Podnijeli smo njima ta pravila da oni ih pregledaju. Oni su rekli, wow, pa ovo izgleda kao naša pravila. Mislim, to u principu i jesu bila njihova pravila. Implementirali smo ih ovdje i ušli smo kao jedna od 20 burzi na svijetu koja je uvrštena u one koje Londonska burza priznaje kao uređena tržišta. Praksa Londonske burze tada je bila da oni očekuju da ti papiri budu uvršteni na domicilnoj burzi i da očekuju da pravila i rad te domicilne burze odgovara njihovim standardima. I oni su pregledali naša pravila, procedure i tako dalje i zaključili su dakle da mi smo ustrojeni na način koji je sukladan sa njihovim zahtjevima i to i je bila jedna od pretpostavki da ti GDR-i izađu na London. Tako da što se toga tiče, taj ispit smo mi položili. Zanimljivo je da smo od prvog dana bili uvjereni da treba krenuti u elektronsku trgovinu. Skupili smo ovdje šačicu ljudi, zapravo nekih opet entuzijasta, što sa PMF-a, što sa FER-a i ajde idemo mi napraviti vlastiti trgovinski sustav. Dakle, opet ponovo od nule. Koliko je on bio dobar? Nama je bio revolucionaran. Konačno imate automatizirano trgovanje. Možete svima kad vas pitaju, dakle, sa druge burze, pa mi imamo electronic trading system. Pa to je više uličeno na neki startup u današnje vrijeme. Ne? U principu za razvoj sustava smo okupili tim, ja mislim, jako, jako dobrih vanjskih suradnika. Vjerojatno daleko najveći je bio profesor Dejan Rosenzweig i oni sa svojim i širokim iskustvom i matematičkim i razumijevanjem problema i sigurnosnim i kripcijskim dao ogroman pečat tome projektu. Zatim Davorin Meštrić koji je radio izvrstan posao za korisničko sučelje. Potom Darko Perhoć koji je bio odgovoran za komunikacije i još mnogi drugi suradnici, znači i unutar burza Željana Bošnjak je isto radila. Tako da bilo je, puno ljudi je u stvari učinilo da je to bilo moguće. Ne? Znači, kad sam ja došao, postojala ta aukcijska dvorana, koja je bila u principu zamišljena kao aukcijske dvorane u drugim burzama. Znači, trgovanje je bilo fizički. Svaki broker imao svoje mjesto, svoju palicu s brojem i postoje neki sustav koji je prikazivao trenutnu cijenu. Ne? Kad bi broker digao palicu, on bi rekao svoju novu cijenu ili ona išla po nekom koraku kako je odlučeno i onda bi se ta cijena opet prikazala svima. Ne? I bio je voditelj dražbe koji je slušao te ponude od brokera i na osnovu toga su se unosili nove ponude. Ne? Za to vrijeme bilo dosta problema da su brokeri morali biti prisutni na svim dražbama, bilo je malo prometa i imali smo brokerske kuće kroz cijelu Hrvatsku i oni naprosto nije bilo isplativo dolaziti na te dražbe svaki dan. Prvo što smo napravili je da se može trgovati iz ureda, ali brokeri nisu bili trajno spojeni na burzu. Ne? Jer isto još uvijek su prometi bili relativno mali, još uvijek se to tržište razvijalo i to nam je bilo preskupo u tom trenutku da ih imamo cijelo vrijeme povezane. Ne?
Tako da smo krenuli s tim da oni mogu iz ureda trgovati, povremeno bi se spojili, pogledali kako stoji ponuda, stavili svoje ponude i tako je to funkcioniralo i omogućilo ono neki prvi korak, recimo, pokretanja trgovine. Ne? Kako su prometi polako rasli, ne, onda smo došli u situaciju da su brokeri sami htjeli biti spojeni cijelo vrijeme, da se ubrza to trgovanje. U principu testi 1,5 su bili mjere da, ajmo reći, kratkoročne, da se pokrene trgovanje, da možemo. Ne. Tako smo i tome pristupili. Znači, to je bilo nešto da možemo početi trgovati, imati ga distribuirano po cijeloj Hrvatskoj. I uvijek smo vidjeli da nakon toga treba napraviti malo ozbiljniji korak sa mostom. Ne. Znači, praktički kad je test 1,5 krenuo u pogon, počele su pripreme za most, za ozbiljni trgovinski sustav. Tako da je on bio taj sljedeći veći korak. I nakon uvođenja mosta su pojavile potrebe za distribuiranje podataka u realnom vremenu. I tu smo probali napraviti jedan model da burza osim data vendorima isporučuje podatke i privatnim korisnicima. U to vrijeme nam se činilo da tako možemo brže doprijeti do privatnih korisnika u tom trenutku. Kad je krenulo online trgovanje, to će sad zvučati suludalo. Znači, trgovanje u realnom vremenu, mi smo u to vrijeme radili preko linija koje su bile 64 kilobita. Ne? Znači, i koje su bili išle preko bakra, pucale, svašta se događalo s njima. Ne? Tako da oko toga je bilo dosta brige da te linije rade, da se nekako sposobe, a da budu u nekom rangu cijene koju je promet mogao izdržati. Zagrebačka burza je 94. držati za riječ, mislim da je 94. Imala svoj vlastiti web sajt. Dakle, svoj vlastiti web sajt, što je u to doba bilo jako neuobičajeno, jer ako se, možda milenijalsima to danas čudno zvuči, ali Bill Clinton je tek 93. godine potpisao akt kojim se internet može koristiti, kojima se privatne osobe mogu koristiti. Dakle, godinu dana i nešto nakon toga mi smo bili prva burza u Europi koja je imala svoj vlastiti web sajt. Imala je prije nas Bečka burza, ali nije uređivala ga Bečka burza, nego nekakvi studenti sa Bečkog sveučilišta. Dakle, prvi vlastiti. Pa evo, imao sam zapravo tu privilegiju da kao student na ekonomskom fakultetu imam kolegi financijske institucije i tržišta kod doktora Vlade Leke, koji eto za izvrsne studente, one koji su redovno dolazili, osigurao odlazak na Zagrebačku burzu. Dakle, to je bilo davno, pred skoro 26 godina, ako se ja dobro mogu sjetiti tog razdoblja. I tada smo zapravo prvi puta došli na floor Zagrebačke burze, vidjeli kako burza funkcionira, imali smo mogućnost sudjelovanja u jednoj virtualnoj trgovini i zapravo to je bilo jedno jako za mene uzbudljiv trenutak i razdoblje kao mladog studenta da vidim kako burza funkcionira i kako to izgleda. Naravno, za nas kao mlade studente to bilo vrlo impresivno i mogu reći da je ta demonstracija bila jako dobra. Burza se bavila i školovanjem brokera u početku, jer to nitko drugi nije radio. I na taj način je stvorena jezgra, ajmo reći, brokerskog kadra u bankama ili privatnim brokerskim kućama, od kojih, što je zadovoljstvo reći, mnogi još i danas funkcioniraju i ostvarili su značajne karijere kasnije u svom poslu. Ja sam još u srednjoj školi, u principu tamo sredinom 80-ih znao da se želim baviti tim, ne, pod utjecajem filmova onog doba, tipa Kolo sreće i tako, ne. Tako da sam počeo studirati ekonomiju isključivo zbog toga i na fakultetu smo već doba, tamo ranih 90-ih, radili simulacije burze i radili to u suradnji sa tadašnjim začetnicima burze u Hrvatskoj, gospodinom Papugom i ostalima. Tako da mi je bilo posve prirodno da onda nastavim dalje se baviti tim i na tome graditi karijeru. Jel? U principu od srednje škole mi je to bilo ambicija i želja. Ne? Tako da sam i 94. Sam u principu pisao tečaj i ispit za brokera i sam to financirao.
položio i u sljedećih par godina se u principu nisam bavio sa brokerskim poslom, nego sam se bavio više sa drugim dijelovima financijskog tržišta, ali sam cijelo vrijeme bio tu oko burze i sa burzom. 90. godina teško je danas ljudima, pogotovo mladima koji su u principu krenuli sad nedavno, uopće pojmiti kako je to informacijski i IT-evski izgledalo 90-ih. Ja sam, moj prvi ozbiljniji posao, nakon što sam dobio diplomu brokera, je bio u firmi Info Invest, koja je ono doba bila nešto kao hrvatski Bloomberg, firma koja je se bavila financijskim informacijama i koja je u principu svim bankama, brokerskim kućama, tadašnjim nekim drugim institucijama koje su postojale na dnevnoj bazi servisirala financijske informacije. I kako mi to izgledalo, recimo primjerice nakon uvrštenja Plive i dionica Plive na londonsku burzu i zagrebačku burzu, u principu vi ste imali dva tržišta, jer da Plivom se u to doba trgovalo puno više u Londonu, jer zagrebačka burza još uvijek bila mala i malo kapaciteta. Ali razlike u cijenama su bile 10-15%. I mi smo tada u Info Investu imali servis, uslugu koja je u principu za mjesečnu pretplatu brokerske kuće su mogle nazvati 3 puta dnevno, nazvati telefonom nas i pitati nas, jer mi smo imali te sustave koji su pratili cijene po svim tržištima svijeta. Znači 3 puta dnevno su imali pravo nazvati nas i pitati a gdje je cijena burze u Londonu. Kako bi znali otprilike koliko bi trebala biti cijena Plive u Zagrebu. Krajem 90-ih i početkom 2000-ih baviti se burzom je značilo u principu imati tu vezu sa zapadom. I burza je stvarno predstavljala nešto odmak od onoga staroga, ulazak u to tržišno gospodarstvo, optimizam, sve ono dobro što se povezuje sa tržištima kapitala. Trebalo je dosta godina da promet i tržište porastu, odnosno da se postupak privatizacije društvenih poduzeća koje je stvorio dioničare pokrene. Većina javnosti na samom početku nije bilo jasno tko su brokeri i što rade i što burza radi uopće. Nije im bilo jasno zašto bi neko prodavao dionice i kupovao dionice i to njihovih tvrtki koje su prije bile društvene. Dio direktora tih društvenih tvrtki nije shvaćao da su dioničari vlasnici tvrtki, a ne oni. Vlasništvo nad tvrtkama bila je novost i za dioničare koji su kupili dionice u privatizaciji. Prometi dionicama na početku bili su vrlo male, a brokerskih kuća je bilo puno. Uglavnom, svi mi sudionici tržišta osjećali smo se kao jedna velika obitelj. Prednost je bila vrlo mala regulacija u odnosu na danas, te je bilo dovoljno poštovati pravila tržišta. U prapočecima 1993. godine ponude za kupnju i prodaju slane su od strane varaždinske tržišta vrijednosnica na telefaks koji je imao doslovno više metara, u koji je u to vrijeme bio u rolama papira. Klijentima su se čitale cijene s tih rola papira, te zaključnice su se također potpisivale i slale telefaksom. Prijenos vlasništva vršio se putem ugovora o prijenosu dionica koje su provodili izdavatelji u svojim programima za vođenje knjige dionica, dok su se plaćanja vršila putem zaključnica drugim brokerskim kućama. Nakon toga počelo se trgovati sustavom elektronskog trgovanja, a od 2000. godine prijeboj namjera počelo je vršiti Središnje klirinško depozitarno društvo. U to doba još u Hrvatskoj nije funkcioniralo Središnje klirinško depozitarno društvo, tako da je bilo zanimljivo da kad smo mi prodavali određene obveznice Republike Hrvatske, onda smo moj kolega i ja stavili te iste obveznice u kofer i prenijeli ih kupcu. Okoliš u kojem smo mi tada se nalazili, u kojem smo funkcionirali, je bio izuzetno kaotičan. Tada se odvijali ti različiti oblici takozvane pretvorbe i privatizacije koja se odvijala u ratnim uvjetima, odvijala se vrlo neprecizno regulirana, odvijala se na razne načine koji se još danas razmotavaju kao ovakvi ili onakvi. Mi smo tome pokušavali suprotstaviti ideju burzovne trgovine kako smo ju mi zamišljali i za kakvu još uvijek mislimo da treba biti. Ja se zahvaljujem od sveg srca
onim brokerskim kućama, njihovim vlasnicima i brokerima koji su uspjeli te pritiske izdržati i koji su tada stvorili nekakvu osnovicu tog sustava u centru kojeg je burza, ali burza ne može postojati bez nekakve trgovinske infrastrukture, brokerskih kuća, investitora i tako dalje. Pa evo, od srca im hvala. Transparentnost ili nužnost objelodanjenja podataka smo doživjeli tek pojavom Plive. A u to vrijeme Hrvatska je bila zemlja koja je bila najpoznatija, nažalost, po tome što je friško izašla iz rata. I investitori su dosta nevoljko uopće promatrali Hrvatsku kao destinaciju za ulaganje i uloga Plivinog izlaska na međunarodnu burzu, na međunarodno tržište kapitala je time zapravo veća. Jer smo ipak na radar njihovi stavili Hrvatsku kao zemlju. Naravno, izlazak na burzu znači i bolji vizibilitet, što bi se na hrvatski reklo. I jedan put kada dođete u fokus investicijske javnosti, onda jako puno ideja novih se rađa. A vidjeli smo kroz cijeli razvoj kasnije, nakon izlaska na burzu, da je zapravo taj pritisak tržišta djelovao dominantno pozitivno na promjene u kompaniji. GDR-ovi su bili jedan vrlo praktičan način da se sa Plivinim kapitalom trguje i u Londonu. Likvidnost je bila izuzetno visoka i to je onda doprinijelo i vuklo naravno i trgovinu u Zagrebu, tako da je to bila jedna dobra kohabitacija između vanjskih investitora, inozemnih institucionalnih investitora i domaćih investitora. Do tada kompanija je bila okrenuta prema unutra i sad odjedan put trebali ste mijenjati i sustav korporativnog upravljanja i sustav izvještavanja i to je bio jedan veliki izazov koji je zahtijevao zapravo sinergiju upravljačke strukture, pravne službe i stručnjaka za komunikaciju. Morali smo podmladiti ekipu, dovesti nove ljude, mlade ljude sa fakulteta direktno i još k tome stipendirati studente da bismo imali konstantan inflow mladih, obrazovanih ljudi, ljudi koji su govorili engleski jezik jer je engleski postao jezik komunikacije zapravo u kompaniji. I evo, meni je drago vidjeti danas da su mnogi od tih ljudi uspješni financijski direktori, direktori kontrolinga u mnogim kompanijama, uspješni poduzetnici, investicijski bankari, a eto jedna od njih je i Ivana Gažić, uspješna direktorica Zagrebačke burze. I Pliva sama je bila šokirana odjedanput koliku razinu transparentnosti ona mora pokazati prema investitorima. To je bilo odgajanje zapravo tržišta na one standarde koji su uobičajeni, najnormalniji u svijetu, koji svi poštuju. Strateški je cilj Zagrebačke burze preživjeti u novom tisućljeću. Burza nema vremena za organski, već instant razvoj. Puno novinara je bilo zainteresirano za burzu i o burzi se puno pisalo i često nas se pitalo za neka mišljenja općenito oko stanja na tržištu kapitala koje su oni uredno objavljivali. U jesen 1992. godine oko nas je bio rat. Međutim, na moj prijedlog, znajući da će se ti mladi novinari vratiti sa ratišta, glavnom uredniku prihvaćeno je da osnujemo gospodarstvenu redakciju Hrvatske televizije. Gospodarstvena redakcija Hrvatske televizije je prva takva redakcija uopće u cijeloj regiji. Do tada nije postojala specijalizirana redakcija za gospodarstvo. Tada, 1992. godine, krenuli smo i sa prvom gospodarskom emisijom Poslovni klub. O dioničarstvu i o burzama u to vrijeme znalo se malo. Ja sam završio na Ekonomskom fakultetu ekonomiju, međutim, o burzi ja mislim da je bilo jedna stranica možda u knjizi o kojoj sam učio. Dakle, nisam znao ništa. Hoću reći da sam skupa, ne samo ja, nego i svi moje kolege novinari iz redakcije, smo jednostavno skupa sa našim gledateljima učili dioničarstvo. Posebno sam ponosan što sam upravo u emisiji Poslovni klub prvi puta na Hrvatsku televiziju doveo burze, doveo razgovor o dionicama.
moram priznati da mi je u tome puno pomogao, odnosno to je i radio u sklopu poslovnog kluba, kolega Željko Kardum, tada glasnogovornik Zagrebačke burze. Mnogi ljudi su gledali, ali ja vjerujem da nisu puno razumjeli, ali godinama to se promijenilo. Ja sam došao u vrijeme kada je bilo dobro vrijeme burze, 1997. godine, kada je trgovanje krenulo, znači kada je krenuo novi sustav, taj test 1,5, i kada je bio pojačani interes zapravo i za dolazak na burzu novih članova, kupovine članskog mjesta, znači već iza uvrštenja Plive koja je dala taj zapravo impuls trgovanju na burzi, jer je već 1998. godine došlo do financijske krize i u tom momentu je sama ta kriza produbila i krizu u državi, pa su mnoge i banke između ostalog propadale, ali uspjeli smo kroz sve to vrijeme opstati i ne samo mi, nego i brokerske kuće. Tako da u tom periodu plaćanje na burzi između brokerskih kuća, ja mislim da u tom momentu vjerovatno u Hrvatskoj najbolje funkcioniralo. Negdje oko 2000. godine shvatili smo da još uvijek nedostaje infrastrukture u smislu cjelovitosti. Recimo, nedostalo nam je financijskih posrednika. Nije bilo investicijskih fondova. I jedna od velikih prekretnica na tržištu kapitala je bila godina kad su osnovani mirovinski fondovi. Dakle, obvezni mirovinski fondovi. Zašto? Pa zato što su mirovinski fondovi morali ulagati, a oni ulažu velike količine novca. Oni su pridonijeli strahovitoj likvidnosti tržišta i uzletu mnogih kompanija. Zagrebačka burza zapravo je otvorila prostor za ulaganje u pogotovo dionice u vrijeme kad su zapravo nastali mirovinski fondovi. Na konferenciji Zagrebačke burze koncem prošlog stoljeća već se razgovaralo o potencijalu mirovinskih fondova, godišnjoj sumi sredstava koja će kroz doprinose ulaziti u mirovinske fondove i koja će dijelom doći na burzu i potaći trgovanje na burzi. Sa razvojem tržišta kapitala tražili su naravno i strani ulagači i investitori da imaju nekakvu referencu. Referenca je obično burzovni indeks. Sad, znamo mi kako se radi indeks, sve pročitate, međutim imate jedan ogroman problem u Hrvatskoj, a to je nelikvidnost tržišta. I ta metodologija i promjena indeksa i sve ne možete prepisati direktno, zato bi ja spomenuo i Gordanu Miškulin koja se uhvatila u koštac sa svim tim izazovima update-a i promjena u indeksu i uz razvoj nekakve vlastite metodologije, uz pomoć drugih smo dobili kakav takav indeks koji je u tom trenutku reprezentant tržišta bez obzira što u njemu mali broj kompanija. Na kraju je kreiran Crobex koji možda je imao malo sastavnica, ali je bio prepoznatljiv. U to doba nije bila podjela na burzi ko šta radi. Naime, bilo vas je 6 zaposlenih, sad 6 zaposlenih svi rade na indeksu. Veliki vjetar u leđa je bilo, naravno, javna dionička društva koja su došla 2003. godine. I zapravo se onda pod nekom za nas nedovoljnom transparentnošću koja je bila, ali svejedno pojavila se roba na tržištu. Ne samo da je bio povećan interes za kupovinu članskog mjesta, nego je bilo sve više i više tvrtki koje su se željele uvrstiti na burzu. Javna dionička društva su donijele puno dobrog, ali nisu donijele onu transparentnost koju smo mi htjeli u tom momentu. Postojale su dvije burze i ta rascjepkanost tržišta koja je neke dioničare zapravo navelo na to da nema smisla da su isti vlasnici i zapravo se onda rodila ideja da bi te burze trebalo spojiti. Znači, jedan koncept je bio spajanja burzi i stvaranje nove burze
I drugi koncept je bio pripajanje Varaždinske burze Zagrebačkoj burzi, za koju smo se naravno mi sa Zagreba zalagali. Onda se krenulo u taj projekt pripajanja Varaždina Zagrebu. Varaždinsko tržište vrijednosnica osnovano je u veljači 1993. godine. Atmosfera rada na tržištu uopće prvih godina može se opisati kao puno entuzijazma, iznimno ugodne suradnje u struci i učenja. Varaždinsko tržište vrijednosnica razvojem usluga je raslo i zatim je došlo do trenutka kada se preoblikovalo u Varaždinsku burzu. To je bilo u srpnju 2002. Varaždinska burza kao samostalni poslovni subjekt poslovala je do ožujka 2007. I tada je pripojena Zagrebačkoj burzi. Mi smo sa zadovoljstvom gledali da će poslovanje jedne burze značiti i bolju osnovu za razvoj cijelog hrvatskog tržišta kapitala. Jako je bilo bitno imati primjeren prostor za Zagrebačku burzu. Ipak pričamo o investitorima koji ulažu na temelju povjerenja u instituciju, temeljem povjerenja u samo tržište. Jedna od ideja je bilo napraviti primjereno mjesto za trgovinu, mjesto gdje ćemo se moći svi nalaziti i sastajati, što se kasnije pokazalo i jednim dobrim potezom. Ali je to naravno bio jedan zahtjevan projekt preseljenja s obzirom da su tada svi brokeri bili povezani sa direktnim linijama sa Zagrebačkom burzom. To je bio jedan veliki projekt. Pitanje zašto smo se odlučili za novi trgovinski sustav? Pa svi mi koji smo do tada bili u industriji s druge strane, znači nismo bili na burzi, nego smo bili brokeri ili investicijski savjetnici ili dijelovi banaka koji su se bavili tržištem kapitala, smo shvatili zapravo da dobar razvijen trgovinski sustav jamči i razvoj tržišta kapitala. I uveli neke novosti koje tada nisu uopće bile moguće. A to je direktan pristup svih sudionika trgovinskom sustavu, što je naravno bio, do tada je bilo nepoznat pojam da nekome dozvoliš da uđe u trgovinski sustav i da trguje u tvom trgovinskog sustava i svog sustava. I tu moram stvarno naglasiti da bez ljudi iz IT-a, Zagrebačke burze i tih klinaca koji su čak u jednom trenutku bili bolji od tih Šveđana koji su nam prodali taj sustav, da nije bilo njih. Bojim se da mi to ne bi nikada doveli kraju. Cijelo to desetljeće, osobito znači do velike financijske krize, je obilježen razvojem interneta, razvojem novih tehnologija. I Europa i Sjedinjene Američke Države doživljavaju jednu fazu uzleta nakon usporavanja koje je zabilježeno na početku tog desetljeća. Sad što je predvodilo rast u tom razdoblju? To je razdoblje snažnog rasta osobne potrošnje, snažnog rasta investicija. Međutim, ono što je druga strana te pozitivne priče, da je taj rast mahom generiran priljevom inozemnog kapitala, jer u to vrijeme u Hrvatskoj nije bilo dovoljno domaćeg kapitala i onda su se strahovito zaduživale banke, rastao je inozemni dug i taj inozemni dug je na kraju tog desetljeća premašio 100% BDP-a. U desetljeće smo ušli ispod 50% BDP-a. To desetljeće definitivno bilo obilježeno procesom pridruživanja Hrvatske Europskoj uniji. Kandidat smo postali 2004. ali činjenica je da smo punopravna članica postali tek 9 godina poslije. I mislim se debelo prije nego što je uopće Hrvatska postala članicom, trudili da poslovanje burze i pravila burze, dakle sve one pravno-regulatorne akte na koje mi možemo utjecati i koje mi proizvodimo, budu kompatibilni i usklađeni sa europskim direktivama kakve su one tada i u tom trenutku bile. Dionice INA-e od danas su izlistane na Zagrebačkoj i Londonskoj burzi. Završilo je razdoblje nagađanja, počelo je razdoblje dioničarstva za mnoge hrvatske građane i prvo takvo iskustvo. Želim najaviti danas ovdje u ovom trenutku, a s obzirom na činjenicu da ima različitih spekulacija u medijima,
da ćemo ići na proljeće i sa listanjem 20% Telekoma na burzu. U ponedjeljak počinje najiščekivanija, najkompliciranija, najmasovnija i po mnogo čemu ostalom iznimno važna privatizacija. I imate seriju nakon HT-a, zapravo IPO-a. Ja mislim da nikad više IPO-a nije bilo u jednoj godini na Zagrebačkoj burzi. Bila je godina jako bitna za hrvatsku burzu, za tržište kapitala i mislim da je Atlantic Grupa na tome, za Atlantic Grupu je bila izuzetno važna, ali širi kontekst edukacije građana pa i financijske industrije da samim tim što neko se lista na burzi nije nužno, ne nosi nužno ozbiljnu dobit za ulagača. Mislim da se to najbolje vidjelo na Atlantic Grupi. Ne zbog toga što je kupnja dionice Atlantic Grupe bila nešto loše. Sad možemo itekako sa koliko sad već 14 godina unatrag reći da je to bio odličan investment, pogotovo za one koji nisu kratkoročno prodavali. Na burzu se izlazi najčešće zbog prikupljanja novog kapitala, ali i potrebe nekog od postojećih dioničara da putem burze proda svoje dionice. U slučaju Atlantic Grupe, mislim, u potpunosti smo imali oba elementa i zato smatram da je IPO Atlantic Grupe posebno važan za tržište kapitala i po tome je u suštini jedinstven i ja ga smatram najvećim IPO-om jedne privatne kompanije na području bivše Jugoslavije ikad. Mislim da je prijelomni trenutak kad ljudi počinju doživljavati burzu onaj kad osjete da bi oni tu nešto mogli zaraditi. Neki su zaradili na Plivi, onda je to krenula priča, onda je došla INA. Na INI su bili malo skeptični, to nije baš IPO prošao onako kako smo mi očekivali, ali onda kad je došao HT, onda su svi oni koji su nešto zaradili na INI, onda su rekli, dobro, pa ja ovaj put neću propustiti priliku i ja mislim da to je bio najveći IPO u to doba u Europi po broju, dakle oni koji su subscribera, dakle pojedinačnih upisanih računa za to, on je premašio Rosnjev. Mislim, Rosnjev je malo veća kompanija koja je radila IPO. Nakon IPO-a INE, kad je vlada shvatila da je to medijski popraćeno i da je to ima nekog efekta, možda i nekih drugih efekata osim samo financijskih, brzo zove Polančec, koji je tada bio ministar gospodarstva, brzo premijer vas treba mu objasniti razloge zašto treba ići sa IPO-om Hrvatskog Telekoma. Ja sam bio tada u gradu sa nekim dokumentima i evo na koverti, kako ćemo to pokazati, na koverti sam napisao 5-6 natuknica zašto treba ići dalje, nastaviti sa serijom IPO-a. Naravno, to je bio meni šalabahter da ispred premijera to objasnim. I to onda sam se vratio u ured i kažem ja, evo, dogovorili smo IPO Hrvatskog Telekoma i to je negdje ostalo. I kad sam odlazio s burze, to su cure iz pravne službe su pronašle i okvirile mi, to su mi ostali kao uspješno. I to sam uspio pronaći, evo, nećete vjerovati. Da, a zapravo što smo mu rekli? Rekli smo mu da treba nastaviti tim putem i da zapravo je to dobar put. Kroz privatizaciju i kroz velike institucionalne investitore i domaće i strane otvara se naše tržište, razvija se tržište kapitala. Kakva je bila atmosfera na tržištu kapitala? Pa bila je poprilično zbunjujuća zbog toga što je upravo država u želji da popularizira tržište kapitala kroz prodaju dionica Hrvatskog Telekoma i INE napravila da svako ko sudjeluje u toj inicijalnoj ponudi, odnosno kupnji dionica, sigurno dobiva. I to je bilo u suprotnosti sa osnovnim pravilom tržišta kapitala da netko će dobiti, neko će izgubiti. Niko ne može predvidjeti kretanje tržišta cijene pojedinog izdanja, pojedine dionice ili nekog drugog vlasničkog ili dužničkog papira s kojim se trguje putem burze. U slučaju Hrvatskog Telekoma i u slučaju INE država je dala takav popust da je svako ko je upisao
tadašnje vrlo lukrativne pakete je ostvarivao dobit. Kad je Atlantic Grupa izlazila na burzu, ja sam morao obaviti zajedno sa članovima uprave čitav niz razgovora unutar naše kompanije sa našim zaposlenicima, ali isto tako sam i kroz intervjue i komunikaciju sa javnosti morao poslati jasnu poruku da u slučaju kupnje dionice Atlantic Grupe nema garantiranog popusta, čitaj jednokratne dobiti, znači nema sigurnosti. U biznisu nema easy money i u biznisu nema zagarantiranih visokih prinosa. To jednostavno jedno s drugim ne ide. Ja sam tvrdio da je to posao koji svaki drugi. Dakle, ako želite se baviti vrijednosnim papirima, to je otprilike kao da instalirate, ne znam, bojlere za centralno grijanje. S tim da je onome koji instalira bojlere za centralno grijanje, on ima manji rizik. On dođe, instalira bojler i naplati svojih 200-250 kuna i ode. Ako želite ulagati u vrijednosne papire, onda znači kad uložite svoj novac morate dnevno odvojiti nešto vremena da bi pratili sve korporativne vijesti i trendove na tržištu. A taj dio je zapravo normalno radno vrijeme koje vi utrošite kad bi se bavili onim drugim biznisom koji znate, vjerojatno bi zaradili isto. 2009. i 2010. zabilježimo smo strahovit pad investicija, strahovit rast averzije prema riziku, povlačenje sa tržišta, smanjenje svih mogućih aktivnosti, smanjenje svih komponenti bruto domaćeg proizvoda i započelo je to jedno, rekli bismo, silazna faza gospodarskog ciklusa. Dakle, financijska kriza je u Hrvatskoj uvijek bila sa odmakom, kao što je kod nas uvijek preljeva sa odmakom refleksije onog što se događa u Europi. Dakle, tamo je krenulo godinu dana prije, 2008. Ovdje još niko nije vjerovao da smo mi u krizi, čak je Ekonomski institut predviđao rast od 7% BDP-a, na kraju je bio pad od 7%, dakle promašaj je bio od 15%, jer sjećam se da je prije uvrštenja HT-a da su ljudi govorili pa ja bih bio zadovoljan sa zaradom od 15-20%, što je enormna zarada, dakle u mjesec, 2 dana. A nakon što je cijena počela rasti, onda im više nije bilo dosta ni 30%, ni 40%, jer krene hype ko tulip manija. Možemo mi zaraditi i kuću na tome i stan. Samo u tom trenutku bio strahovito veliki uzlet i cijena i rasta tržišta kapitala i u to doba, dakle, svi su očekivali da će to trajati u nedogled. Što se, nažalost, s obzirom i na veličinu Hrvatske i broja kompanija i broja investitora nije dogodilo. Nakon jedne renesanse, 2 IPO-a INA i Hrvatskog Telekoma i nakon razvoja i retail tržišta kapitala dogodila nam se kriza. Evo, jedna mala priča, zadnja emisija Otvorenog sa Bagom, koji tada se oprostio od HRT-a. Jedno pitanje gledatelja je bilo, pa smanjila se tržišta kapitalizacija, nestalo je 2 milijarde kuna. Ko ih je uzeo? I sada imali smo s jedne strane veliku bazu retail investitora koji su htjeli kupiti sve i svašta, a naravno razina znanja je bila neadekvatna za rizike koji su tada postojali. Tada smo imali problem, ja se toga jako dobro sjećam, a to je nesrazmjer očekivanja investitora stranih i domaćih. Stranom investitoru prinos od 5, 6, 7, 10% godišnje je prihvatljiv, a našim investitorima prinos od 15-20% godišnje je mal, zato što se zadužio, zato što ima neke drugačije izvore financiranja te investicije. Došlo je do rasprodaje, hrvatsko tržište to nije moglo, domaće, retail i institucionalno tržište nije moglo to progutati i došlo je naravno do jednog naglog pada koji nije morao biti takav. Morao je biti i došlo bi do njega, ali možda ne tako naglo. Ovo desetljeće je zapravo počelo sa velikom krizom i tako je isto završilo. I iako to izgleda dosta dramatično, zapravo smo mi, iako smo počeli sa posljedicama velike financijske krize i završili sa posljedicama pandemije koronavirusom, tokom tih 10 godina imali jedno lijepo razdoblje ekonomskog rasta.
U Sjedinjenim Američkim Državama je taj rast kumulativno bio preko 40% njihovog BDP-a. Kina je porasla 130%, Europa je tu malo kaskala i oni su recimo porasli oko 20%, dok je Hrvatska imala jedan dosta anemičan rast, posebno u prvih 5 godina kad smo se još jako borili sa posljedicama financijske krize. Tek nakon 2015. u domaćem gospodarstvu zabilježen je jedan malo veći gospodarski uzlet. Ono što je obilježilo domaće gospodarstvo su nekakvi događaji koji nisu samo gospodarski, nego su imali i regulatornog i političkog utjecaja. Primjerice, mi smo 2013. ušli u Europsku uniju, došla nam je i europska regulativa i svakako mislim da možemo zaključiti da tih zadnjih 10 godina Zagrebačke burze su zapravo period sazrijevanja domaćeg tržišta kapitala i ulazak u nekakav ozbiljniji krug tržišta kapitala na svjetskoj razini. I dalje smo mi jako malo tržište, tu nema spora, međutim regulativa koju smo implementirali, način na koji se tržište razvijalo, sazrijevanje investitora, financijska pismenost, sve je to doprinijelo tome da samo tržište sazrijeva. I investitori koji su 2010. recimo investirali i izgubili povjerenje, taj krug ljudi se nikad nije vratio na tržište. Znači mi sad tek gradimo novu bazu budućih investitora. To je recimo dio nekakvih negativnih događaja koji su imali negativne implikacije na samo tržište, ali bilo je i puno pozitivnih događaja. Imali smo Zagrebačka burza je 2015. preuzela Ljubljansku burzu, izlistala vlastite dionice. Mi smo se priključili burzi 2010. godine sa zadatkom da nekako restrukturiramo poslovanje burze na način da bude prilagođeno tim teškim tržišnim okolnostima koje su se kasnije provukle još nekoliko godina. Morali smo provesti i prilagodbu burze MiFID 1 regulativi, vrlo značajan korak za burzu, ozbiljni procesi koje smo trebali provesti. Poslije toga MiFID 2, ponovna implementacija novih regulativa, još obimnijih, još kompleksnijih. Prilagođavanje MiFID standardima, dakle Markets in Financial Instruments Directive je zapravo na neki način izuzetno važan za osiguranje transparentnosti financijskog tržišta, osiguranje dovoljne količine informacija. Sve je to došlo u trenucima kada je financijsko tržište zapravo bilo u jednom, ajmo reći, letargiji, u jednom razdoblju nakon financijske krize. Nemojmo zaboraviti da je nakon globalne financijske krize se pojavila i europska dužnička kriza i sve je to skupa zapravo bilo potrebno da bi se tržište na neki način ponovno, da bi se u tržište povratilo povjerenje, odnosno u burze. MiFID standardi, standardi financijskog izvještavanja i izvještavanja prema investitorima na burzi su izuzetno važni da bi danas burza mogla funkcionirati u suvremenom svijetu. 2015. godine javila se prilika da akviriramo Ljubljansku burzu i da bi to mogli učiniti bio nam je potreban kapital. Tada su nam u vlasničku strukturu ušli i mirovinski fondovi i drugi institucionalni investitori, uključujući Europsku banku za obnovu i razvoj. I naša obaveza nakon tog prikupljanja kapitala bila je da uvrstimo dionice Zagrebačke burze na Zagrebačku burzu. I to je bio prvi takav slučaj u cijeloj jugoistočnoj Europi. I mogu reći da je cijeli taj postupak, znači i akvizicija i nakon toga uvrštenje i drugačiji način izvještavanja u cijelosti promijenio korporativnu kulturu kompanije. 2015. godine, kada smo akvirirali Ljubljansku burzu, mi smo preuzeli 100% udjela u Ljubljanskoj burzi. Već tad smo mi sebe vidjeli kao ozbiljnog regionalnog igrača, kao burza koja želi biti konsolidator u cijeloj regiji. Ova priča sa Ljubljanskom burzom se nastavila prije 2 godine kada smo stekli prvi
udio u makedonskoj burzi. SE Link je osnovan temeljem toga što je potrebna puno veća povezanost među tržištima u regiji i to se prepoznale 3 burze, makedonska, bugarska i zagrebačka, i pokrenuli smo projekt koji je uključio ukupno 8 burzi koje omogućavaju da brokeri sa bilo koje od tih burzi mogu zadavati naloge i na drugim tržištima. Kao nekakav logični nastavak tog projekta bio je i projekt uvođenja SME researcha, odnosno istraživanja za srednja i mala poduzeća koja su listana na tim burzama koje su članice SE Linka. Ta naša suradnja u regiji nam je jako pomogla, najviše zato jer naravno dijelimo znanja, ali s druge strane i možemo zajedno djelovati u nekim aktivnostima prema, na primjer, regulatorima, prema puno većim drugim organizacijama, burzi i tako dalje. Znači, našim dolaskom na burzu 2010. godine jedan među prvim projektima bilo je usvajanje novog kodeksa korporativnog upravljanja. Od tada pa do danas kontinuirano radimo na povećanju značaja korporativnog upravljanja među izdavateljima na Zagrebačkoj burzi. Ja sam posebno ponosan da smo Zagrebačka burza i HANFA prije 2 godine potpisali i donijeli jedan zajednički kodeks koji se odnosi na sve izdavatelje i koji izdavatelji uspješno ispunjavaju. Kroz ovih 10 godina mi radimo sa izdavateljima, sa kompanijama uvrštenim na burzi oko povećanja znanja i razine korporativnog upravljanja. Jedan od načina da se to unaprijedi je bilo i kad smo prije koju godinu napravili novi segment na uređenom tržištu, to je Prime Market, u kojem danas ponosno možemo reći da imamo 6 izdavatelja koji se pridržavaju najviših standarda korporativnog upravljanja bez ikakve zadrške, možemo reći, u cijeloj Europskoj uniji. Pa jedan od problema s kojima se susreće hrvatsko tržište je svakako nedostatak novih izdanja, bilo kroz privatizacijske procese, bilo kroz izlazak potpuno novih kompanija na Zagrebačku burzu, i mi smo kroz razmišljanje kako možemo doprinijeti razvoju tržišta došli do zaključka da želimo stvoriti platformu koja omogućava financiranje kompanija u svim fazama njihovog rasta. Tako je nastao Funderbeam, naše partnerstvo sa estonskom kompanijom, gdje smo omogućili društvima s ograničenom odgovornosti, bila je ona SME, znači srednja i mala ili skroz početnička, da prikupljaju kapital i mobilizirali smo u stvari jednu potpuno novu zajednicu investitora u Hrvatskoj. Ima negdje 5000 ljudi koji su investirali u tih 10 kampanja i mislimo da smo sa time dali jedan obol da stvorimo u budućnosti neke izdavatelje koji će doći u konačnici na uređeno tržište. Drugi korak u tom rastu kompanija je Progress tržište, koje je bilo među prvima u Europi registrirano kao SME Growth Market prema europskoj regulativi, i mi preko njega želimo privlačiti kompanije koje su pak te neke srednje veličine i nalaze se između ove faze početnih kompanija i između ovih zrelih koje su na uređenom tržištu. Prema tome, kroz ovih 10 godina stvorili smo taj jedan ekosistem u kojem kompanije u svim fazama rasta u stvari mogu dobiti financiranje za svoj razvoj. Financijska tržišta su jako inovativna i stalno se javljaju ideje za neke nove proizvode. Mogu reći da ne prođe sigurno godina ili 2 da nemamo neku inovaciju, bilo to neka nova vrsta indeksa ili novi proizvod, novi financijski instrument, tehnika trgovanja, trgovinski sustav i tako dalje. Prema tome, sa svoj većom primjenom i finteka u konačnici u našem poslovanju, mislim da će te promjene postajati još intenzivnije i mi ćemo ih naravno pratiti koliko god to bude moguće implementirati u naše poslovanje. Za jednu malu burzu kao što je Zagrebačka burza
predstoji jedan veliki izazov zapravo kako se prilagoditi takvim promjenama. Ono što Zagrebačka burza sigurno može ponuditi za razliku od tih platformi je sigurnost, pouzdanost, jasna informiranost. Usprkos činjenici da smo nekad nezadovoljni sa nekim nižim prometima ili padom cijena, burza ima jednu nevjerojatno važnu funkciju te informacijske ravnoteže i mislim da je mi zaista u cijelosti ispunjavamo. Standardi izvještavanja koji se primjenjuju u Hrvatskoj isti su kao i u cijeloj Europi. Ja bih rekao da je budućnost već sada tu i mi smo danas zapravo u jednom razdoblju kada tržišta kapitala pokazuju jedan izvanredno brz napredak i u tom kontekstu se zapravo na gotovo dnevnoj osnovi dešavaju velike promjene. Mi danas imamo brojne servise koje prije 10 godina nismo znali da će uopće postojati. Tako da strahovito je u tih 10 godina se promijenila financijska industrija i vjerujem da i u budućnosti će se te promjene još više i još brže događati. Ali mi ćemo biti spremni sigurno na njih. Pa Zagrebačka burza, možemo slobodno reći, je financijsko središte ovog dijela Europe. Mi smo i nakon akvizicije Ljubljanske burze, koja je, recimo Slovenija je puno ranije od nas ušla u Europsku uniju, zaključili da postoje brojni proizvodi i usluge koji u Hrvatskoj postoje na tržištu kapitala, a tamo, na primjer, nisu postojali. Pa je onda, recimo, nakon akvizicije Ljubljane imali smo prvi market making u Sloveniji, a taj know-how je u stvari prenešen iz Hrvatske. Slično se događa i sa ETF-ovima, znači udjelima, fondovima koji se trguju na burzi. Oni su također uvedeni prvo u Hrvatskoj, nakon toga su slijedili ETF-ovi u Ljubljani. Tako da mi s punim pravom, iako naravno to nije u cijelosti realizirano, mislim da mi s punim pravom možemo reći da Hrvatska ima tržište koje je regionalni lider i možemo reći da je Zagreb definitivno nekako financijsko središte ove regije po puno faktora, znači ne samo burzovnog. Doprinijelo je tome naravno i razvoj mirovinske industrije koje je značajno potpomoglo razvoj Zagrebačke burze, Ljubljanske burze, ali i nekih drugih burzi u okruženju. Imamo vrlo zrelu industriju investicijskih fondova. Znači sve to skupa u stvari stvara jedan ekosistem u kojem burza definitivno ima jednu veliku važnost. Znači 2008. godine na Zagrebačkoj burzi bilo je više od 50 brokera, danas ih ima 13. To vam isto može pokazati koja je ta razina transformacije koja je pogodila financijsko tržište i radi financijske krize i radi povećanja znači tih propisa, povećanja količine propisa. Ono što mi imamo, ovih 30 godina burze u stvari i tradicije koje su svi zaposlenici burze utkali u ovo što mi danas imamo je omogućilo da imamo partnere koji nam žele prodati burzu, koji žele s nama surađivati, koji smatraju da im mi možemo u nečemu pomoći. Mi smo se trudili čuvati i graditi ugled burze ne samo u Hrvatskoj nego u cijeloj regiji i mislim da smo u velikoj mjeri u tome uspjeli. Uspjeli smo od jedne lokalne, male organizacije u stvari stvoriti jednog regionalnog igrača koji ima što za reći u tom burzovnom svijetu. Uglavnom ima jako puno burzi u svijetu gdje imamo prijatelje i koji nam u principu mogu pomoći da mi kao burza u jednoj maloj državi budemo puno bolji.